Gostovanja zagrebačkih modrih kod vinkovačkih nebesko-plavih uvijek su bila više od nogometa. Dinamo je u ovom dijelu Slavonije uvijek imao velik broj svojih navijača. Malo je poznato da su Vinkovčani prvi put u HNL-u Dinamo ugostili u Čakovcu. Bilo je to 1992. kada zbog rata nisu mogli nastupati u svom gradu. Dinamo je pogodcima Vlaovića i Sliškovića slavio 2-0. Prvi ogled na stadionu kraj Bosuta odigrao se 1993. 10.000 gledatelja, sjajna atmosfera, no opet pobjeda Dinama. Ovaj puta 2-1. Do prvog slavlja protiv Modrih Cibalija je došla 1995. Na klupi je sjedio današnji trener Stanko Mršić, a za pobjedu Cibalije 1-0 pogodio je Daniel Bogdan. Meni je uspjela da budem strelac i jako sam ponosan na to i mislim da sigurno ću to pamtiti do kraja života. Dinamo je i danas veliki magnet za vinkovačku publiku. A Dinamo je od pamtivijeka u Slavoniji i u Hrvatskoj, a Cibali ipak malo noviji klub. Zadnji svoj gostujući poraz u HNL-u Dinamo je pretrpio u travnju 2010. upravo u Vinkovcima. Za slavlje domaćih zabili su Kresinger i Baraban. Nakon zimske stanke ni jedni ni drugi nisu krenuli prema očekivanjima. Cibalija prvenstveno zbog bodovnog učinka, dok Dinamo zbog prikazane igre. Nakon duge stanke u maksimirski stroj vratio se Samir. Tijekom tjedna Pedro Morales u želji za dokazivanje na treningu je ozlijedio Tonela i Badelja. No obojica su se oporavila i istrčala u Vinkovcima. I sam Morales je pri tim duelima zadobio lakšu ozljedu, pa je današnji susret gledao iz svečane lože. Cibalija je nastupila u najjačem sastavu sa Kresingerom i Bartolovićem u vrhu napada. Nakon samo 3 minute Dinamo je poveo. Bečiraj odlično koristi ubacivanje Kalelja, rješava se svog čuvara i pogađa mrežu nemoćnog Matkovića. Nakon neočekivano brzo primljenog pogotka Cibalija se trgnula. U 7. minuti iz slobodnog udarca pokušao je Bartolović. Kelava atraktivno otklanja opasnost. U 10. minuti situacija za naše oko Sokolovo. Nakon ubacivanja Kresimir glavom pogađa Kelavinu mrežu, no sudac Fegeš iz Nedelišća vidio je zaleđe. U 25. još jednom prijeti Bartolović. Kelava je na mjestu. 5 minuta poslije Cibalija ostaje s 10 igrača. Radotić preoštro starta na Palića, a sudac Marić pokazuje mu put u slačionicu. Do kraja prvog dijela vidjeli smo još pad Dine Kresingera u Dinamovom kaznenom prostoru. Marić se nije oglasio. Nakon pogotka na početku, Dinamo nijednom nije zaprijetio Cibalijinim vratima. Nadam se barem da ćemo u drugom poluvremenu pokazati jednu bolju igru jedna i druga momčad, jer kad je incidentna situacija, teško je praviti igru, a tu najviše trpe gledatelji, jer je to praktički najlošija usluga nogometu. U nastavku također utakmica s malo prilika. U 57. iskosa je priprijetio Kaleljo. U 70. minuti Bartolović pokušava direktno iz kornera. Najbliže izjednačenju domaćini su bili 8 minuta prije kraja. Kelava je bio brži od Jurića. Kako se Cibalija morala otvoriti, Dinamo je pri kraju susreta iz kontri imao nekoliko sjajnih prilika. Najprije nisu zabili Silvestar i Šitum. Nekoliko trenutaka kasnije asistent je Badelj, Slovak Silvestar, nije se proslavio. Dinamov brod uz ne baš dobru igru prešao je preko Bosuta i napravio velik korak prema naslovu prvaka. Nisam zadovoljan mnogo čega, posebno u tehničkom dijelu, realizaciji i vođenje same utakmice. Bilo je na utakmici svašta, malo oštrih štartova koji su prelazi granicu dozvoljenog i ovono. Se neki malo i prepali igrači, ne znam, međutim, mi moramo mnogo bolje, mnogo efikasnije, međutim, kažem ja, pobjeda je najvažnija. Mi smo, evo, pored tog isključenja od 20, ne znam koje minute, sasvim pristojno igrali, parirali, imali neke prilike, posebno evo u drugom poluvremenu, gdje je možda Jurić ili Bartolović mogao izjednačiti, do tada Dinamo nije imao praktički nijednu pravu priliku.